Silvija Kolić i htjela bih vam malo pričati o tretmanima Atlasa, namještanja Atlasa i mojih iskustava da vam ispričam kako je bilo prije i kako se sad fantastično osjećam poslije tretmana. Prije sam imala strašne bolove u ramenu, u ruci i općenito stanje organizma. I Atlas sam naredila prije 3 godine, u siječnju 2008. godine i poslije naređivanja, poslije tog tretmana sam se osjećala fantastično. Cijeli organizam mi se promijenio i nekako ja sam se šalila i gospodinu sam rekla, kao da sam se napila omekšivača i sva sam bila pokretna, poletna i super. Svima bi preporučila jer je to stvarno onako bezbolan tretman, ali učinkovit. I prije 5 mjeseci mi se dogodila nezgoda sa drugom rukom, sa lijevom rukom, pošto takav posao radim gdje koristim obje ruke i to često. I poslije svih tih tretmana kod ortopeda, kod svakakih liječnika, brdo lijekova protiv bolova, injekcija i opet sam se odlučila da dođem kod gospodina Vlade sa problemom ukočenosti ramena i evo, super, naredio mi je to, malo bilo bolno, ali sad, evo pogledajte. Hvala. Super, dobro, hvala lijepo za ovaj intervju, hvala.